nama jedan od najslađih projekata, najsočnijih, je definitivno mjesečni intenziv za žene, buđenje boginje. Primijetile smo da su žene, ne samo žene, već cijeli svijet, pomalo potisnuli žensku energiju. I žena se danas smatra uspješnom, već neko duže vrijeme u prošlosti, ako je bliža muškom načinu ponašanja. Žene su zaboravile koje su njihove autentične ženske supermoći. Vjerujte nam, one nisu ni približno ono što društvo misli da jesu. Žene imaju posebnu snagu kreacije u sebi. Žene imaju posebnu nježnost koja je snažnija od bilo koje grubosti, koja može nadići svaku teškoću sa smješkom. Otkriti pravu žensku energiju u sebi, tu pravu cikličnu prirodu, je ono što buđenje boginje nudi. Da, kroz jednomjesečni intenziv spoznat ćete sve dubine svoje prirode, ali također spoznat ćete i sve ono gdje nismo naučile kako biti doista žene i shvatit ćete koliko strasti nosimo u sebi, koliko života i koliko osobne moći mi doista imamo da pokrenemo svoj život u onom smjeru kojem želimo. Stoga buđenje boginje, kao što je Ines rekla, je naš, pa vjerojatno, najslađi projekt, jer jako brzo radi, već u prvom tjednu ćete shvatiti koliko se toga u vama probudilo i kroz samo 4 tjedna dobit ćete toliko nevjerojatnih uvida da ćete doista probuditi svoju boginju.